potresan primjer, teško bolesni sin ozdravio pa završio na vješalima. Majka je voljela svog sina koji je teško obolio, kao i svaka majka. Žarko je molila za njegovo ozdravljenje. Razgovarala je i sa svećenikom. On joj je savjetovao: moli neka se ispuni volja Božja s njim i Bog će ti dati snage sve strpljivo podnijeti. Ali majka nije htjela o tom ništa čuti, te je rekla: ne smije umrijeti, mora ozdraviti, tako ja hoću. I sin je ozdravio, ali je tako loše živio, te je završio na vješalima. Koliko je samo suza morala proliti ta majka, kolika bi sreća bila za nju da se sin preselio u vječnost u onoj bolesti, kad je još bio mlad, dobar i nevin. Bog od nas bolje zna što je za naše dobro i vječno spasenje. A naša bi molitva uvijek trebala biti: Bože, neka bude volja Tvoja, sada i uvijek. Onda ćemo biti zadovoljni i sretni i sada i u vječnosti. Ona je tako htjela, a Bog je pripustio. Kakve su molitve koje izlaze iz našeg srca? Ono što ja hoću ili ono što ti, Stvoritelju, želiš? Sjećamo li se kad smo prvi put naučili moliti Oče naš? I tko nas je poučio i kako je to izgledalo? A jesam li ja nekoga naučila moliti? I kako? Molitva je razgovor s Bogom. Kakvi su moji susreti i moji razgovori s Bogom? U poruci od 25. ožujka 1999. godine Gospa Kraljica mira nas poziva: Draga djeco, pozivam vas na molitvu srcem. Na poseban način, dječice, pozivam vas da molite za obraćanje grešnika, onih koji mačem mržnje i svakodnevnim psovkama probadaju moje srce i srce moga Sina Isusa. Molimo, dječice, za sve one koji ne žele upoznati ljubav Božju, iako su u crkvi. Molimo da se obrate, da bi crkva uskrsnula u ljubavi. Samo ljubavlju i molitvom, dječice, možete živjeti ovo vrijeme koje vam je dato za obraćenje. Stavite Boga na prvo mjesto, onda će uskrsnuli Isus postati vašim prijateljem. Hvala vam što ste se odazvali mome pozivu.